U subotu u dvorani Pučkog otvorenog učilišta dr. Ante Starčević, gradska limena glazba Gospić obilježila jubilej 90 godina postojanja. Voditelj orkestra Milan Ostojić nije krio zadovoljstvo orkestrom na čijem je čelu, kao i rijetko dugom tradicijom koji dalje prenose nove generacije. Pa danas imamo oko 45 članova, imamo i pomlatka negdje, tako da oko 37 članova su članovi orkestra. Možete vidjeti danas po uručenim priznanjima koji budu večeras, tu imamo članova koji sviraju i 26 godina pa na niže. Puhački orkestar grada Gospića kontinuirano okuplja velik broj mladih ljudi, učenika, studenata, zaposlenih i tako omogućava generacijski slijed i trajanje. To što danas orkestar čine i već duži niz godina aktivni članovi, dovoljno govori o zadovoljstvu okupljanja i izvođenja raznolikog glazbenog repertoara. Aktivni član 26 godina, jedno od najstarijih sada trenutno u orkestru, naravno stariji poslije mene je kapelnik Milan Ostojić. Ovo je jedan prekrasan hobi u kojem se vidi timski rad, naravno znanje, glazbeno znanje, koje može danas sutra pomoći u studiranju, u srednjoj glazbenoj školi, osnovnoj i tako dalje, otvara vidike za nešto šire i naravno tu je odgoj i obrazovanje. Znači, čim radite u timskom radu, puno je generacija i svega, to je nekakvo bogatstvo i naravno učenje nečega više. Orkestar ima svoju internu glazbenu školu u kojoj se upisuju mladi glazbenici u svrhu popune orkestra. U prigodi ove važne obljetnice svoje publici darovali su svoj koncert uz nastup gosta Marka Kutlića, mladog pjevača kojeg redovito slušamo na hrvatskim pop festivalima. Ja sam došao večeras sa svojom glazbom i svojim pjevanjem i sa svojim dragim kolegom Dominikom Lučićem koji mene inače prati na klavijaturi uveličati ovaj rođendan, odnosno 90 godina limene glazbe grada Gospića. Predstavnici Hrvatskog glazbenog sabora s ovim povodom gradskoj limenoj glazbi Gospić za njihov dijamantni staž dodijelili posebnu plaketu. Čestitkama se pridružio i grad Gospić dodjelom pojedinačnih priznanja članovima orkestra za njihov predani rad. Iako su dobitnici mnogih priznanja, ipak najveća nagrada upravo je ova prepuna dvorana raspjevane i zadovoljne publike.